Ja sam vidio da su se nakon ovoga priopćenja Komisije Justicija i Pax uzvrpoljili protivnici Vatikanskih ugovora, oni koji pristaju biti jataci kršitelja Ustava, za kojeg bi zajedno sa SDP-om htjeli da im mimo Ustava i mimo zakona oformi nekakvu koaliciju spasa. Dakle, ljudi koji su 8 godina u oporbi, koji će još 4 godine ostati u oporbi, koji nisu došli s nikakvom programom, sa nikakvom idejom za budućnost Hrvatske. Ali bi li se crkva trebala miješati? Ovih par ljudi koji su oni stavili visoko na liste, sami po sebi ne dobili niti 1% u bilo kojoj izbornoj jedinici. Dakle, nekakav sustav spašavanja, preživljavanja saborskih zastupnika koji ne bi imali inače političku budućnost na listama SDP-a, čiji je predsjednik abdicirao kao kukavica, utekao dole u 8. izbornu jedinicu. Sve skupa njihovi komentari onakvi kakva je njihova kampanja i program jesu. Ako se možemo zadržati na komentarima crkve, znači poruka crkve, da li je tu crkva prešla granicu na neki način i ušla u politički proces, odnosno same izbore? Neki kažu da je prešla granicu, kažu zato je ono, treba biti caru carevo, Bogu Božje, odvojit se politika od crkve, crkva bi se trebala baviti duhovnim stvarima i duhovnim životom vjernika. Crkva ima veliku ulogu u povijesti hrvatskog naroda, ima veliku ulogu u očuvanju našeg identiteta, ima veliku ulogu uopće u hrvatskoj državnosti i ono što je bitno, ima pravo da artikulira svoja stajališta oko važnih društvenih zbivanja. Izbori za Hrvatski sabor su važno društveno zbivanje. Kada neko ko je na čelu institucije koja bi bila, trebala biti ona koja brine o usklađenom djelovanju svih institucija, to je formalno samo predsjednik Republike, jer on više ne postoji od kad je došao na, ne znam, glavni ili središnji odbor SDP-a, dakle on politički kao predsjednik Hrvata i svih hrvatskih građana više ne egzistira. Jako je važno to akceptirati kad predsjednik koji mora izaći iz stranke, kad postane po našem ustavu predsjednik, ne može se baviti stranačkom politikom, formalno dođe na politički skup i to izborni, predizborni skup jedne stranke, on kao predsjednik više ne postoji. Jel mislite, dakle, da je u redu da i crkva pozove da se za njega ne glasa? Dakle, ono što je Komisija Justicija Pax kazala je da se protivi kršenju ustavnih i zakonskih pravila i načela. Ali isto tako da ne nasjedaju na one koji upiru. To je ono što je najvažnije i nisu oni jedini koji su to rekli. Rekla je to i Matica Hrvatska prije nekog vremena. To kažu svi ozbiljni i odgovorni ljudi u Hrvatskoj. To je nešto što vide i naši strani partneri. Oni se jako čude tome, zabrinuti su o čemu se radi i zato postojimo mi kao odgovorni i ozbiljni politički akteri sa ogromnim postignućima, sa željom da unaprijedimo hrvatsko društvo, hrvatsku ekonomiju, učinimo otpornijom u budućnosti. I mi smo ti koji ćemo, zahvaljujući našim politikama, zakonitom djelovanju, obnoviti povjerenje hrvatskih ljudi na izborima koji slijede i držati Hrvatsku čvrsto usidrenu u transatlantske okvire suradnje, dakle i NATO i Evropske unije, ne dopustiti da otklizimo zahvaljujući onima koji lakonski krše Ustav u ruski kamp.